Ivana. Naša Saška došla je sa obrazom, donijela je dvije izuzetno vrijedne knjige. To su knjige namijenjene naravno roditeljima, kako da nauče pojedine igre, neki savjeti. Ali ih nećemo dijeliti, nego ćemo ih Vanja ja uzeti se. Ja imam već, ja sam sebi nabavila jednu. Šalim se, naravno da ćemo ja radim po ovom programu sa svojim djetetom, da. Naravno da ćemo ih podijeliti. Htio sam uzeti, ali pošto je već sad pokazala knjigu, ne mogu sad gubiti obraz zbog knjige. Ne, ne, donijet ću ja taj svoj primjerak, da. 545545 i 776776, brojevi telefona na koji nas možete pozvati i osvojiti ovu zaista vrijednu knjigu. Imamo već nekoga. Dobro večer. Dobro večer. Ko je sa nama? Fadil. Fadil. Fadil Novalić. Odakle nazovite? Šaharev. Evo jedna veoma zanimljiva. Fadil, jesi ti dijete ili zoveš za svoje roditelje? Za svoj rat. E pa fino. Fadile, pretpostavljam da ti si naravno svoju knjigu, pretpostavljam da ćeš doći ti u pratnju sa svojim roditeljima ili možeš poslati svoje roditelje same da dođu u ponedjeljak na recepciju RTV doma oko 12 sati. Može li? Može. Hvala.